Kao pokretač gospodarstva, malo poduzetništvo ima svoje specifične potrebe, osobito kad je riječ o komunikacijama. Idejom da poslovni korisnik na jednom mjestu pronađe sva potrebna rješenja vodi se i Hrvatski Telekom, dugogodišnji partner obrtnika i malih tvrtki. Ono što je bitno reći da na jednom mjestu poslovni korisnik od nas može dobiti, odnosno zadovoljiti sve svoje komunikacijske potrebe, bilo da se radi o nekim klasičnim uslugama na koje su korisnici već navikli ili da se radi o nekim inovativnim rješenjima. Umjesto da kupuju svoju informatičku opremu, mogu unajmiti i na taj način osigurati sebi i servis, a nemaju opet inicijalnih početnih ulaganja. Osim toga, ako nemaju odjel marketinga, a često male tvrtke i obrtnici nemaju za to resursa, za već nekih par stotina kuna mogu osigurati sebi marketing putem tražilice Google, što isto nudimo u HT-u. Dok u velikim tvrtkama svaki zaposlenik radi na određenom segmentu, u malim jedna osoba često radi više stvari. Upravo zbog toga što male tvrtke nemaju svoj odjel marketinga, nemaju neku posebnu osobu koja se bavi samo informatikom, u HT-u mogu unajmiti određene usluge tipa veliki široka paleta usluga koja se temelji na cloud tehnologiji, koja omogućuje zapravo da ljudi bez obzira gdje se nalaze mogu obavljati svoj posao. Postupak kreiranja novih usluga temeljen je prije svega na onome što žele korisnici. Ono što korisnik na kraju vidi je krajnja usluga i proizvod i to je normalno, to je ono što korisnik treba. Međutim, prije nego što sama usluga izađe vani, zaista veliki broj ljudi radi na tome. I ono što mi stalno ističemo jest važnost da čujemo korisnika, da smo na terenu sa korisnikom, da uvažimo sve ono što nam korisnik govori i da to implementiramo zapravo u razvoj proizvoda. Portali Kako na web i 100% poduzetnik prepuni su edukativnih sadržaja koji se tiču online segmenta, kreiranih upravo za male poslovne subjekte. Mislim da svi znamo koliko je internet danas bitan, koliko je važan i gotovo nijedna tvrtka danas u ovom teškom vremenu natjecateljskom ne može zapravo opstati dugoročno ako nema svoju, na primjer, web stranicu. Tako da na tim portalima mi zapravo obrađujemo teme kako kreirati, na primjer, svoju web stranicu, kako napraviti dobar web oglas i generalno koje su koristi koje poslovni korisnici mogu imati od interneta. Za kraj, zanimali su nas najnoviji trendovi u telekomunikacijama, te kakva rješenja korisnici mogu očekivati u budućnosti. Definitivno bi možda izdvojio proizvode koji se temelje na cloud tehnologiji, koji zapravo omogućuju korisnicima da budu potpuno mobilni i fleksibilni. A to znači da ne morate nužno biti vezani za svoj prostor. Dakle, mladi poduzetnik i obrtnik nema svoje klasično radno vrijeme, on radi od doma i kad je na odmoru i na poslu. Tako da cloud usluge mu omogućavaju da uvijek ima kontrolu nad svojim poslovanjem, da je uvijek tu u poslu i na taj način zapravo još jednostavnije posluje.